i koji ste prevalili dug put da bi danas mogli biti ovdje s nama na proslavi patrona naše župe Svetog Ivana Krstitelja. Dragi prvočasnici, pristigli iz okolnih župa, na početku ovog svetog misnog slavlja sve vas u ime naše samostanske zajednice ovdje u Kraljevoj Sutjesci od srca pozdravljam.
jel' da?